Od Meljina do Poda bit će postavljeno 108 stubova. Vrijednost radova koji bi trebalo da budu završeni za 2 mjeseca je 181.000 eura. Iz mjesne zajednice Podi ističu da su na ovu investiciju čekali decenijama. Javno rasti na Podima se već pričalo 10 godina. Danas sutra, kao vidite, došlo i to vrijeme da se krene u izgradnju. Vrijednost projekta je oko 180 i nešto hiljada. Kao i što znate, ništa još ne znamo šta će nas na terenu zadesiti, tako da bitno je da se je krenulo i rok završetka radova je 60 dana. U mjesnoj zajednici Podi planiraju izgradnju trotoara na 2 lokacije. Imamo još da spojimo trotoar pored prodavnice na Podima, pored do škole, tačnije, znači imamo ga na 80 mjesta, na 80% mjesta na Podima, znači posle toga, znači radit će se trotoar od Tarijuna prema Meljinama. Izgradnja javne rasvjete, ali i drugi projekti kao što su kanalizacioni kolektor za naselja Topovi i Boka, unaprijedit će kvalitet života žitelja ovog mjesta.